novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, dobar vam dan, moje ime je Borna Marinić, a vi slušate novo izdanje novih valova dobrote, emisije koja je sufinancirana od strane Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Naš današnji gost, fotograf je i pisac, oba ta svoja talenta nekako paralelno je razvijao. Onaj prvi doveo ga je do svjetskih galerija, a onaj drugi zajedno sa prvim i do svjetskih časopisa, magazina, svjetskih knjižnica, možemo to tako reći. O njemu su snimljeni dokumentarci, jedan je prikazan na njemačkom ARD-u, evo prošle godine i jedan i na Hrvatskoj radioteleviziji. Vrijeme je i za jednu radijsku emisiju. On je svjetski, a naš, a eto, cijeli život svoj. Njegovo ime je Zoran Filipović. Dragi Zorane, dobro vam dan i dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu, pozdravljam sve slušatelje Hrvatskog katoličkog radija. Velika mi je čast biti u vašoj emisiji. Nije slučajno, iako bi možda naizgled bilo, da upravo danas na 41. obljetnicu ukazanja Blažene Djevice Marije u Međugorju je ovdje naš susret u ovom studiju. Nedavno ste u Međugorju, u Majčinom selu, otvorili izložbu 1991. Ondje ste proveli tjedan dana. Pričat ćemo danas o susretima. Koga ste susreli u Međugorju? Pa, Međugorje je uvijek, pa i sada, puno hodočasnika, ali kad sam prije par mjeseci dolazio dogovarati tu moju izložbu u Majčinom selu, kad sam stupio u dvorište župnog ureda, pozdravio me jedan mali čovječuljak poznio iz životne dobi. Čim sam stupio tamo, rekao, sinjor Filipović, ja sam ga onako zbunjeno pogledao, on je rekao, Libri di Papa. To je bio apostolski vizitator za Međugorje, znači izvjestitelj Svete Stolice za Međugorje, Aldo Cavalli. I on naravno pristupio sam, pozdravili smo se, on je mene poznavao iz onih vatikanskih dana. Obnovili ste poznanstvo. Tako je. Naravno da sam ja tu onda prigodu iskoristio da ga zamolim da on uzme učešća u tom projektu, u otvorenju te izložbe i predstavljanju te istoimene monografije 1991. A zašto? Malo izgleda nelogično knjigu o ratu, izložbu o ratu predstavljati u mjestu gdje se ukazuje Gospa koja moli i traži od nas da molimo za mir. Ali upravo zbog toga to je mjesto apsolutno logično, jer evo, te Gospine poruke od prvoga dana, da, kako što ste sami rekli, na današnji dan prije 41 godinu, je njena poruka zbunila sve nas, tako i mene, kaže, djeco, molite za mir. A mi smo uživali u blagodatima mira, tada bilo nas, su nam čudne te poruke. Ne? Međutim, evo, manje od 10 godina iza toga, taj prostor Hercegovine, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, pogodio je strašan rat, agresija Srbije na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, nas je dovela do spoznaje koliko su proročanske bile riječi i molbe, kako mi je Međugorje kažu, Gospe, jel? Svete majke. I evo sada isto smo suočeni sa strašnim ratom u Ukrajini, da je to jedini rat, ali on nam je najbliži, gdje ljudi pate na jedan besmislen, nepotreban način, gdje se vodi stvarno jedan besmislen, anakroni, suvišan rat, rat za teritorij, što je tako anakrono i besmisleno da ja to ne mogu pojmiti. Tako da su molitve Gospine upućene nama da molimo za mir, itekako
aktualne, a Međugorje je itekako logično mjesto za postavljanje te izložbe, jer ja na toj izložbi pokazujem kako smo mi patili za vrijeme našeg domovinskog rata u toj besmislenoj isto srpskoj agresiji na našu domovinu. I ta je izložba neka vrsta upozorenja svijetu urbi et orbi da čuvamo mir, da se molimo za njega. I tako je to i nadbiskup Cavalli shvatio i podržao je svojim sudjelovanjem na samome otvorenju. Podržao je taj nije mi krik za mir iz Međugorja. Izložba se zapravo bazira na vašoj istoimenoj knjizi i već je obišla Mostar, Široki Brijeg, Tomislavgrad, evo je sada u Međugorju. Na redu su još Livno i Čapljina. Livno, Čapljina, vjerojatno i Ljubuški, javljaju se mnoga mjesta koji bi želili udomiti tu izložbu. Sad kad je već tamo u Bosni i Hercegovini, meni će biti čast i da je što više ljudi. Evo, u Međugorju je samo taj prošli vikend preko 1000 ljudi vidjelo izložbu i ja vjerujem da će tisuće i tisuće ljudi samo iz Međugorja pronositi poruku mira gledajući ove strašne fotografije stradanja našega. Pa kažem, ako smo mi morali patiti u vrijeme domovinskog rata, ne moraju drugi. Mislim, to je upozorenje svijetu da se opameti, da učini sve da se zaustavi taj besmisleni krvavi rat. Ljudi strahovito pate, uništavaju se sredstva za život. Sustav koji se provodi tamo je sustav spaljene zemlje, spaljenih domova, kuća, cijela mjesta, i oni to zovu oslobađanje. Od čega? Oslobađanje od života. Kaže, oslobodili smo Donbas, oslobodili smo Mariupol, to smo slušali i kod nas. Kaže, oslobodili smo Vukovar. Od čega ste, gospode, oslobodili? Od života. I taj narativ koji nas prati, to je ono što mene jako smeta u ovome ratu u Ukrajini, je taj preslikani narativ koji smo mi slušali za vrijeme domovinskog rata sa okupatorske strane, da oni oslobađaju te prostore i izvrše defašizaciju. Evo, 30 godina nakon one 91. Vi širite istinu o tome što se tada događalo. Vjerojatno ćemo za 30 godina i dalje biti u nekom miru i širiti istinu o tome što se događalo. Eto, Donbas, Mariupolj. Zadržao bih se na Međugorju. Rekli ste da ste sreli ondje papinog vizitatora, ali to nisu jedini susreti. Susreli ste ondje i anđele. Stare prijatelje, kako bih rekao, ja sam se na neki način, to je i fra Tomislav Pervan, tadašnji župnik međugorski, rekao, Zoran se vratio kući. I tako, evo, i sada dok gore, onda ježio sam se. Toliko su moje emocije snažne kada se spomenja Međugorje. Ali moram reći, evo, to je i fra Tomislav rekao na otvorenju, ja sam došao u Međugorje 4 godine nakon prvog ukazanja 1985. godine. Moram priznati da sam došao kao suspektni promatrač. Da sam bio mladi reporter u tjedniku Danas, političkom tjedniku Danas i magazinu Start, uglednim tiskovinama vjesnikovih izdanja, i došao sam u Međugorje pred sami Božić raskrinkati laž koja ide iz toga malog hercegovačkog mjesta. Evo, ja ću sad to, nemoguće, Gospod traži, molite za mir, a mir je svuda oko nas. Poruka mi se u tom trenu činila besmislenom, nelogičnom. Naravno, vrlo kratko, iza toga par godina, svi smo se osvjedočili. Ali hoću reći, taj prvi dan Gospa se potrudila da me razuvjeri. Ja sam se, kao svaki pristojan dečko,
Ja sam se iskrcao u Međugorju ispred župnog dvora, išao sam se javiti župniku fra Tomislavu Pervanu da zna da sam ja tu i da radim reportažu o Međugorju i kao da sam jako suspektan spram svega toga. I on mi je rekao da se Vicka Vidjelica sprema sa grupom hodočasnika ići, već je bio duboko mrak, to je bilo 5-6 sati na večer. I ako želim da joj se javim i da idem s njom na mjesto ukazanja gdje će oni moliti. Naravno, ja sam došao do Vicke, objasnio mi kako pronaći njenu kuću. Javio sam se Vicki i rekao sam da me šalje fra Tomislav, župnik, i da je molim da, ako smijem, da ih pratim u... Ona je rekla, naravno, pozitivno. Ja sam čekao, nisam htio biti u dvorištu da ne smetam, jer nekako sam duboko u sebi osjećao da ne pripadam tome društvu, jer svi su tamo koji su u Vicki na dvorištu čekali, bili sa dobrom vjerom, a ja sam bio sa zlom namjerom. Nekako nisam mogao podnijeti da im lažem. Pa sam se maknuo i čekao sam dok su se oni krenuli, kolona krenula prema mjestu ukazanja. Moram priznati da nisam o ovome govorio baš često, javno, nikada. I krenuli smo uz to brdo, ja sam bio naoružan tim mojim kamerama, rasvjetom, stativima, ne znam, 30-40 kila razne opreme. To su bile prve, znači 85. tek 4 godine kako je se ukazanje dogodilo. Taj hercegovački kamen koji je sada uglačan mnogim bosim nogama raznih hodočasnika koji su pohodili na mjesto ukazanja. Tada je taj kamen bio oštar, bio je bridak, bio je mrak. I mi smo išli kroz taj mrak sasvim normalno, nije nitko imao ni baterijsku lampu i to iznad nas je bilo nebo osuto zvijezdama. Imao si osjećaj ako ispružiš ruku da ćeš moći uhvatiti zvijezde i nebo i prinijeti ih sebi. Išli smo u toj koloni, oni su molili cijelo vrijeme, ja sam išao na začelju kolone jer sam osjećao da ne pripadam toj skupini. I iz poštovanja prema njima ja sam se malo maknuo. Došli smo na mjesto ukazanja, oni su posjedali u krug i počeli molitva. Naravno, oni su u molitvi skrušeno gledali u svoje ruke prekrižene i to sve. A ja sam, moram tako reći, zvirlao okolo i kao nekakav vuk predator sam okolo njih prolazio i išao, ne bi li uhvatio neku gestu, neki znak manipulacije i svega. Kad sam se umorio od toga svoga istraživačkog nekakvog suspektnog pohoda, sjeo sam na jedan kamen malo podalje od skupine molitvene i u jednom trenu sam digao pogled u nebo. I u tom trenu, kako sam ja digao pogled, jedna zvijezda, padalica, komet, je u osi moga pogleda je se pojavila i sljedeću sekundu druga okomita na nju i učinila je znak križa na nebu. Ja sam tad pao ničice na zemlju i rekao sam, nemoj mi to raditi, ja nisam spreman, ne želim nikakav znak, ja nisam ja za to, što tražiš od mene, to me je jako pogodilo. I nitko to nije vidio, to je bio znak meni, ovi ostali svi u grupi, oni su molili s pogledom u svoje prekrižene ruke, a ja sam jedini. Gledao sam okolo, da li je to tko još vidio? Nije nitko vidio. Znači, znak je bio meni. I ja sam se strahovito uplašio. Tu cijelu noć sam tumarao Međugorjem. Nisam znao što bi sa sobom. Uopće nisam spavao. Čekao sam da svane jutro i da odem
kod fra Tomislava da mu kažem što mi se dogodilo, da tražim neki odgovor, što mi je sada činiti. I kada se fra Tomislav pojavio u župnom uredu, ja sam ono pohrlio k njemu i rekao sam mu to što mi se dogodilo, da ja nisam spreman, da ja ne znam što sad trebam raditi. On me umirio ovako mudro, rekao, ne boj se, kaže, pa svi u Međugorju imaju neki znak, svi su ovdje odabrani i probrani za nešto, tako si i ti. Tako da me on umirio i ja sam tada ostao u Međugorju, mislim, cijeli tjedan. I onda sam valjda svaki mjesec iza toga godinama dolazio, bio sam tamo, ostao sam neka vrsta kronologa međugorskog. I nakon par godina, 1988. objavio sam moju knjigu, veliku monografiju Međugorja, moju prvu knjigu, koju je objavio Grafički zavod Hrvatske zajedno u sunakladništvu sa izdavačem Svjetlost Sarajevo. Gavrilo Grahovac, direktor Svjetlosti, i Milan Zinajić, direktor Grafičkog zavoda. Trebalo tada imati hrabrosti za tako, tako što... Tako je, obojica su, evo, Srbi pravoslavci, i obojica su vjerovali u taj, nevjerojatno kako su ti ljudi podržali taj veliki otpor u njihovim izdavačkim, to je bilo doba komunizma. Bio je veliki otpor, oni su istrajali, knjiga je objavljena u 40.000 primjeraka, objavljena i prodana. I evo, to je bio moj knjiški prvijenac, evo, od tada pa do sada, od objavio sam, ja mislim, 21 knjigu, što u zemlji, što u inozemstvu. Ali nekako mislim da je došlo vrijeme da se ponovo vratim, što je fra Tomislav rekao na predstavljanju, da je došlo vrijeme da se vratim u Međugorje. I evo sad ovaj moj boravak u majčinom selu. Njega ćemo se dotaknuti u drugom dijelu emisije. Malo ćemo predahnuti do tada uz Sinatru i My Way. Poštovani slušatelji, ostanite s nama. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, evo nas opet u studiju Hrvatskog katoličkog radija zajedno sa Zoranom Filipovićem, fotografom, reporterom, piscem, koji je s nama podijelio svjedočanstvo Međugorja 85. I onoga što je tada doživio, a što je doživio 2022. Da, evo, nedavno sam se vratio iz Međugorja sa otvorenja izložbe predstavljanja knjige. Bio sam smješten u majčinom selu gdje je i izložba smještena, u dvorani Svetoga Antuna. I svaki moj odlazak u Međugorje na neki način me promijeni, ali nadam se na bolje, jel? A ovaj je bio poseban baš zbog mjesta gdje sam boravio tih gotovo tjedan dana, Majčino selo. I to je mjesto koje je fra Slavko Barbarić osnovao za, kao utočište za nezbrinutu djecu, djecu problematičnih roditelja koji se nisu mogli skrbiti o svojem potomstvu. I to je selo sačinjeno od obiteljskih kuća gdje u svakoj kući je domaćica, oni ih zovu teta, i petero, šestero, sedmero djece, i oni žive tamo kao je, svaka kuća je jedna mala obitelj. Ne bih rekao da je to surogat obitelj, naravno roditelje nitko ne može zamijeniti, i oni ne zovu tete mamom ili nekom zamjenskom mamom, stvari su vrlo jasne. Ali ta djeca ipak odrastaju u nekakvom prividu obiteljskog života. Ali to je zanimljivo koliko im fali očinski lik. To sam primijetio kad smo se fra Dragan Ružić, koji je ravnatelj majčinog sela, i ja to vrijeme boravka, kad bi se pojavili, jako su prijemčivi za pojavu muškaraca, jer to djeci fali očinski lik. I
i kako oni vam skaču u zagrljaj bez ikakve zadrške i tako da je da si tamo u susreću s tom djecom izložen slapovima ljubavi. Ti im dadneš malu kapljicu, kako kaže Dragutin Tadijanović, a oni ti vrate pljuskom, jednim slapom ljubavi koja te preplavi i jako je emotivno bilo biti tamo to vrijeme, biti s tom djecom, dijeliti te trenutke i nešto od toga sam ja pretočio. Fra Dragan me je zamolio i snimao sam tamo u Majčinom selu život te djece, ali ne samo te djece, nego u Majčinom selu se nalazi i neka vrsta komune gdje su oni stariji koji su u iskušenju života u jednom trenu posrnuli, da li zbog ovisnosti, da li zbog nečega drugoga. Uglavnom našli su utočište u Međugorju gdje u radnoj terapiji i terapiji molitve ponovo pronalaze sebe i uz pomoć Majke Božije Međugorske. I to je jedna harmonična sredina. Ti ovisnici, oni proizvode razne suvenire, krunice. To se onda prodaje, dakle njih se može posjetiti tako tamo. Tako je, njih se može posjetiti i imaju isto gospodarstvo svoje. Imaju svinje, imaju ovce, imaju kokoši, imaju svoju poljoprivrednu proizvodnju, voća, povrća. To je jedna ekonomija kojom se oni isključivo oni brine i koja snabdjeva selo sa poljoprivrednim proizvodima. Bilo je jako emocionalno biti s njima, vidjeti kako predano, naravno svaki dan se provodi jedan dio dana u molitvi. Ja sam prisustvovao tim misama zajedno s njima na svetoj misi gdje oni uistinu predano mole i taj njihov oporavak je na očigled vidljiv. Utvrdili smo u prvom dijelu emisije već da je prva jedinica u vašoj bibliografiji Međugorje, a posljednja se unatoč godinama ne nazire. Koji su planovi? Pa koji ja uvijek radim na više projekata, to je sad taj ružni izraz projekta, to su emocije. Skondenzirane, sublimirane emocije između dvije korice knjige. Vjerujem da ću se vratiti, da sam se već na neki način vratio Međugorju, da ću tamo nešto u sljedećem vremenu raditi. Trenutačno sam dovršio novu knjigu 1993. 14. kolovoza ove godine imam u Sarajevu u Umjetničkoj galeriji BiH novu izložbu, nastavak ove 91. 93. rat u BiH. Isto kao priča upozorenja na izgubljeni mir koji sada imamo i u Ukrajini i šire. I pripremam novu knjigu, hrvatsku spomen knjigu Ivanu Pavlu II., jednu knjigu zahvale velikom čovjeku, prije svega čovjeku Ivanu Pavlu II. Koji je svojom ljubavlju nadvisio ono zlo koje nas je 91. Pokrilo i na neki način svojom ljubavlju za nas prisilio zlo da se povuče. Vi znate da je Vatikan jako suzdržan kad su pitanju priznanja drugih država. Ovaj puta Vatikan je prednjačio. Mi smo Hrvatska, mlada Hrvatska država je sa prešutnim vatikanskim priznanjem lobirala okolo, tako da smo već u 15. siječnja 92. veliki dio europskih zemalja, uključujući i Vatikan, je priznao Hrvatsku, a tome imamo zahvaliti
velikom svetom Ivanu Pavlu II, kojemu se ja želim ovom knjigom odužiti za vjeru koju je on imao za nas. Knjiga je u stvari zbornik radova mnogih autora koji eto nisu ni više sa nama. Tako je, tu je i bivši nunci Giulio Einaudi, Živko Kustić, akademik Franjo Šanjek, pater Bonaventura Duda, ne znam, desetak autora koji među nama, koji su ekskluzivno 2003. kad sam počeo rad na toj knjizi pisali za tu moju knjigu, i onda je došlo jedno vrijeme, valjda to tako dođe, inkubacije, kada materijal mora odstojati, malo odležati, evo sad je došlo ponovo vrijeme da u svjetlu svih ovih događaja ponovo oživim taj projekt, i evo sad intenzivno radim na tome. Kažem, ovo 93. je dovršeno, ona je pred tiskom, traže se novci, naravno, to je uvijek problem, ali vjerujem nekako, kaže kineska poslovica, da put oko svijeta počinje prvim korakom, i ja sam zakoračio u to novo i vjerujem da ću stići, a sreća prati hrabri i sreća prati one koji vjeruju. A ja vjerujem u sve to što radim duboko, tako da evo, vjerujem da će te knjige uskoro se pojaviti među nama. Vjerujemo i mi, vjerujemo i u vas, zato smo vas i pozvali u našu emisiju Novi valovi dobrote. Evo, zaista ovi slapovi ljubavi i dobrote koje ste primili u Međugorju prelili su se evo preko našeg studija, nadam se i do svih slušatelja. Želimo vam puno sreće i zahvaljujem vam se što ste došli i podijelili to iskustvo dobrote i ljubavi sa svima nama. Hvala i vama na pozivu i hvala svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija na njihovoj dobroti i strpljenju što su slušali ovu emisiju. Evo, poštovani slušatelji, hvala i s moje strane. S nama je danas bio Zoran Filipović. Ako je netko se uključio u drugom dijelu emisije, zanima ga ovaj prvi. Već početkom idućeg tjedna emisija će biti dostupna na YouTube kanalu Hrvatske katoličke mreže. Današnju emisiju realizirali su novinarka Vesna Bihar, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i video produkcija Mihael Varenica i ja, urednik i voditelj Borna Marinić. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.